Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ljudi, danas radimo epizodu Escape Rooma u Fortniteu, znači pokušavamo uteći iz sobe. Nadam se da ćemo uspjeti ljudi, idemo 3000 lajkova za ovu epizodu i u subotu snimamo room tour. Znači ako želite ljudi room tour, lupite taj like, lupite taj subscribe da postanete dio najjače mafije. Ljudi, sa nama je tu danas Impe. Također, nemojte me zaboraviti followat na Instagramu, Instagram vidite na ekranu, da dođemo do tih 10.000, da dobijemo swipe up već jednom. I ništa, možemo krenuti u taj video, pa intro. Na lecak se usudiš. Haj. Oooo, Impe. Jesi spremno? Molim? O, tu, a? Koji si ti sad? Ja sam došao ovdje s druge planete. Dobrodošli svi ljudi u novi video, znači, dobrodošli svi, šta ima, kako ste, gdje si Šime? E, video, slušaj sad, koji broj bude toliko hiljada lajkova na ovom videu želim da vidim, tako da 3, 2, sad, 5000 lajkova sad, odmah, može. Jel možemo krenuti? Možemo krenuti. Znači, šta igramo? Escape Room. Moram uteći iz sobe ove, kaže da je jako teško. Evo ga checkpoint. Oooo, ajmo sad ovako nas dvojiti. Idi ti kreni od poslednje, ja ću od prve, pa koja bude ispravna tu ćemo. Da vidimo. Ja sam na ispravnoj sigurno. Ozbiljno? Sigurno sam na ispravnoj. I ja sam 100% na ispravnoj. Na checkpointu sam. Gdje ću? Aha, da znači prva nije. Pa boga mi ni druga. A boga mi ni treća. Ni druga. Sve tri sam prošao u trep me žlepno. Jel' mapa zabagovala ili? Ne kontam. Put! Jaj, možda je negdje ovdje, stani. Nije? What the fuck? Gdje je prolaz? Znam su ovdje negdje trola, su ovdje negdje prolaz. Jel moguće? Te vidi malo gdje. Ček. Ne kontam, ali ozbiljno ne kontam čovječ. Ja sam mislio da jedan od onih tamo. Da nije ovdje negdje. Jaj, Šime, vidi ovo. Di si? Dođe vam. Evo me, dolazim. Koji trol, jel me neko zeza? Ček. Halo. Pa ne mogu ni... Vidi. Da li me lažeš? Ne, ajde uđi. Evo uđu. Čovječ, ne mogu da vjerujem, super, ajmo dalje, ajde. Aha, i ovo vidi put, nisam vidio put. Checkpoint. Checkpoint, okej. I to dva checkpointa, put sad. Sad. Hoćeš ti lijevo, ja desno. Ja ću boga me ovdje šim. Vidio. Ovo je bio double troll, vjerovatno ono kontaju, znaš, ono sad ćemo mi ovdje ovo nešto odraditi. Moguće, vidiš IQ 200. A ono fazon odmah ovdje, koja mapa, odlično, bravo. Nego, aha, to je checkpoint. 100% je tu čim ne možemo se vratiti. Da vidimo sad, kud? Vrata imamo ovdje. Hajde ti prvi malo. Hajde ja ću prvi, nemoj, pa ja sam mislio tebe puštat prvog naša, ti prođeš. Daj ti mene da ja provjeram. Evo checkpoint ovdje. Ozbiljno? Da, checkpoint kod mene. Pa i kod mene? Ha? Ja uzeo checkpoint. I ja uzeo checkpoint. Jel me zezaš? Ali... Ovdje imam neke. Šta? Ja umro od trepova. Ozbiljno? Da. Ajde ovamo. Evo dolazim, čekaj da te... Ovdje evo. Da, tu sam ja bio. Aha. I tu sam taj checkpoint uvatio. Aha. Šta je sad ovo? I onda sam pokušao preko preskočiti i umro sam. I nemoj. Jaj, vidi ovo Šime, pa ne skači tamo majmun jedan. Džava soču, vidi gore ovih govana. Gledaj. Ali vidimo imamo neki prolazi. Checkpoint ovdje ima. A ček da im što imamo, mam nema ništa. Ne ser da u krug ide samo. Joj, moram se ubiti opet. Pa ja ne vjerujem majke mi. Dobro je ovdje, znaš, dobro je, sreća. Sreća! A možda ja odem na drugu stranu, suprotno od tebe. Kako drugu stranu? Tam prej. Šta drugu? Ne seri, vidi ima i tamo. Pa da, ali ovo nema checkpoint, nema. Ima... Aha, boosteri neki. A to je to, stop. Ništa. Jeli kod tebe treba? Jaj, ne ser da i kod tebe. Da, pa ti trebamo ići. Jesi našao ti Impe šta? Evo već ovdje sam jedno 10 minuta, nema ništa, bukvalno, nikad ne znam kako se vrati, ništa, izgleda smo zabagovali mapu. Ništa, ja idem pogledat vamo, možda ima šta. Joj, Šime, konju jedan. Što? Dobro se sjetio da zatvoriš vrata, pa pogledaj. Nismo bili otvorili ovamo, znaš, na ovu stranu. Jel me sprdaš. Gore vrata. Koji trol, ovo nije uvodio. Vidi, može se ući unutra. Ima checkpoint. To je to, dobro je napokon, ne mogu da vjerujem. Šta je ovo? Gle ovo. Aha, boj, uuuu, huhuhu. Negdje je strepovi 100%. Hajde, koju ćeš boju izabrati? Hajde, ja ću crvenu. Ja ću plavu. Ajmo. Ajmo. Ma kod mene je 100%, kod mene je 100%. Ima prolaz neki. Ništa, idemo u zeleno. A dobro, još ostale su ove dvije. U zeleno, zelena, zelena! Ne, idi. Moj Šime. Onda je tvoja. Kada dođeš ovdje nećeš moći da vjeruješ gdje si i šta si. Impe, da skočimo unutra. Skoči, skoči. Jer drugo nema gdje. Ali pogledaj gdje si. Jaj, dobro, hajde, vratili smo se. Vratili smo se. To je isto što smo bili. Evo ga, Šime na ovu stranu. Je trep. I kod mene. Ha! Gari! Gari! Joj, ovo crno je u pitanju, 100% Šime. Pošto ono, nevidljivo, hajmo se vratiti tam. Hajmo se samo vratimo tamo. Stani. Znači ovdje. Okej. Vrata. Dobro, bar smo skontili, sad mapu znam na pamet. Pak se od mene. E tako. Malo smo se zaglavili, ajde prvi. Tako. Okej, evo me. Super. E sad, možda je ovdje negdje u ovom crnom prolazu, tako da hodaj po ovom crnom komnetu. Op, ja upao. Šta sam rekao? Upao sam unutra, gle, plavo. Nema, pa koji sam pročeo? Checkpoint. Koji sam pročeo? Ne seri. Checkpoint sam našao. Aj, joj, gle ovo. Au, brate moj, šta je ovo? Aj, ja, gle. What the fuck je ovo? Au, živote. Aaa, jaj. Uć sad. Ovdje isto ko na Windows, ono kad privučeš, znaš. Pa realno. I ostane. Vidi ovo. Šta? Ja izašao iz mape. Ne znam. Mislim da sam ne ide ovdje. Nisi izašao, 100% ovu namjerno napravio. Misliš? 100%. Ma 1.000.000%. Da nas trolaj opet. I govna jedna bezobrazna. Ako nađeš prolaz, mislim to si ti kriv. Ova mapa je nevjerovatna. 2000 years later. Znači da je ovdje. Ona je vrata, zatvori, gle ovo. Vrata smo trebali zatvorit, gle. Opet! Ja ne mogu da vjerujem. Znači još sam rekao nakreku tamo vrata, rekao zatvori i evo checkpoint. Ja ne mogu da vjerujem, opet na istu foru. Ništa dobro, checkpoint. Jaaa, da ber pravi put Šime, da ber pravi, ja ću ovdje ovaj lijevo. Srednja mi se čini drugačija od drugih. What? Mislim da je... Srednja! Ovako. Vidim ovdje neke lampe Šime. Ne seri da trebam parkura do njih. Na njih. Pa, ne bi rekao. Mislim da znam gdje treba. Gdje? Mislim da znam. Ako to bude to, svaka mi čast. Ali odakle si došao? Ne. Staniš, ovo je sasvim slučajno bilo. Ali konto sam ići naprijed na one boostove, znaš. Aha. Ne se... A ima i vam boostova. Za kada strep udari. Dobro je. Checkpoint. End! Prešli smo mapu. Šime mislim, čekaj. Šta? What? Dođe ovamo. Ne vidim put. Baš ne znam gdje će nas odvesti. Ali nije to bio end? Pa piše da je bio end. Ali Šime zna da nije. Kako si vidio tu rupu? Pa strelca im pokazala. Pa IQ 300. Jaj, trepavi! Jao, ja izla pogodio pravu. Ozbiljno. Da, skroz desna. Checkpoint. Ja pogodio pravu iz prve. I tu me slučajno bacilo. Pa nije još. Koliko? Pa ne znam. Ništa, idem opet desno, pa šta dok nam odvede. Ostaneš bez boosta na pol puta. Ozbiljno? Da. Okej. Evo ja ću na ovo ovdje. Ne! Okej, ja sam uspio. Moraš skočit, pred kraj, pred kak će ti nestat boost, moraš skočit. Nisam. Ništa, ali vamo ima brdo puteva, sad da ti kažem, labirint neki. Vamo ima baš masa. Pazi, možeš propast kroz led. Ja propast kroz led i trep me udario. Ozbiljno. Da. Propadaš za 3, 2, 1, sad. Šuti, šuti. Kako znaš? Ovdje je zelena dobra, na crvenoj sam natampa. I možda na žutu sad treba. E, jest. Jel je? Na žutu je. Na žutu idemo. Aha. Checkpoint. Evo ga napokon kraj, da li je ovo kraj? Jel je ovo kraj? Ne seri. Ja se nadam da je kraj. Pa ja se nadam da je ovo kraj, še, pošto... Ja mislim da jest. Pošto izgleda tako, da, da, to je to. Tako je, 100%. Ja sam upao u neku rupu. To je to, vidimo mapu ovdje. A, to je to. Da, to je to. Uuu, koja mapa brutalna, čovječe. Trolala nas i sa krajem. Nismo ono, uopće nismo izgubili živce. Šta da kažem. Da, je, upiše end kad pogledaš vamo. Gdje? Evo vidiš, iza vidiš. Aha, jest. Brutalna mapa, brutalna, neko bi odustao, mislim ne odustao, nego neko ne bi nastavio posle onog enda. Da ti nisi prošao, ja bi završio tamo, iskreno. Ništa, uglavnom eto. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite taj like. Vidi, Šime! Oooo, pa da si mogao bolju dat, ne bi nikako. Dakle ljudi, ostavite taj like, lupite taj subscribe, posjetite Impetov kanal ako niste, ali vjerujem da već jeste, mislim ko ne znam za Impeta stvarno ne znam šta radi. Uglavnom ljudi, to bilo to, uživajte u ostatku dana, veliki pozdrav, čao!